Na kontinentu snijeg i zima, u Zadru tuna, suši i odlična vina. Raznolikost boja i okusa zaista užitak za Nemce. Dugo nam je i trebalo. Svaka čast onome tko je sljubio kraljicu mora i rujno vino. Svakako, to jedno s drugim uvijek ide. Suši je japanski gastro brand, no imamo se i mi čime podičiti. Mogu oni što god hoće, ali bez naše tune i našeg vina teško Japanu. Teško na želudac, zato nikome nije palo čak 20.000 pripremljenih ukusnih zalogajčića. Ovo je za nas nešto novo, sirovo, neobrađeno, termički, a treba vidjeti što je iza toga. Reći ti sutra. Sve što smo probali bile izvrsno. Baš kao i umijeće japanskog majstora u izradi ikebane od leda. Profesor je japanski šampion i zadužen za sve ledene festivale. Na minus 8 stupnjeva u hladnjači ovu je skulpturu radio punih 10 sati. Zavidim vama Hrvatima što se možete ovako lijepo opustiti. To je u Japanu nemoguće. E to je, profesore, umjetnost. U Dalmaciji još i veća, a ne damo ni na svoju spizu. Peka je peka. Ono što Japanci jedu isključivo sirovo, ako ništa drugo iz inata. A mi ovdje to u Dalmaciji, jeli, najviše volimo. Kada je tuna, takne tavu, jeli. Enogastro manifestacija taknula je sve koji su je posjetili prvoga dana, no ima još vremena u narednih 10. Oživjela je tako turistički depresivnu veljaču. A vjerujemo da je mamac dobar, da je ova manifestacija u svom konceptu zapravo mamac. I vjerujemo da će privući veliki broj gosti. Prihod od svakog zalogaja kojeg pripreme master šefovi iz cijele Hrvatske ide u humanitarne svrhe. Eto razloga za začiniti sve odličnim džezom.